Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Dragi prijatelji, moj današnji gost je ravnatelj Hrvatskog memorialno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata, Ante Nazor. Gospodine Nazor, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljicama i gledateljima, odnosno slušateljicama i slušateljima. Stjecajem okolnosti ili rekli bi političkih nevolja, imamo razlog za ovaj razgovor. Dakle, dogodio se cijeli niz političkih bludova, mogli bi to tako nazvati, kojima se kvalificiraju pripadnici pojedinih hrvatskih vojnih postrojbi na način kako to nije primjeren, a svakako ni ne odgovara činjeničnom stanju. A s obzirom da nam dolaze još neki datumi komemoracije o Blajburgu, pa onda uskoro i dan antifašističke borbe, kasnije i Oluja, čini se da bi bilo dobro da našoj javnosti još jedan put ponovimo one stvari. Dakle, istina se cijelo vrijeme na neki način zaboravlja. Je li taj zaborav istine zapravo nešto što se možda i programski onako upucava, neki to nazivaju čak i revizijom povijesti? Ne? Pa, pitanje je šta je istina zapravo. Mi povjesničari to nekako nastojimo zaobići tu riječ. Mi govorimo o činjenicama do kojih smo došli na temelju istraživanja, prije svega na temelju izvora pisanih, a onda naravno i na temelju svjedočenja sudionika događaja. I što je više izvora, što je više svjedočenja sudionika o nekim događajima, to te događaje možemo prikazati objektivnije. To je tako. Niti su sami pisani izvori dovoljni, niti su uvijek pouzdani oni koji su sudionici, a zato je povijest kao znanost da bi na temelju onoga što im raspolaže došla do nekog zaključka. Je li to konačna istina ili nije, to je teško reći, posebice kad je riječ o novijoj povijesti i posebice kad radimo u okolnostima da smo svjesni da dio izvora još nije dostupan. S druge strane, neki kažu da je povijest moguće pisati tek nakon nekog velikog vremenskog odmaka. Ja se ne bih složio s tim, jer što je duži vremenski odmak, to je manje živih svjedoka. Dakle, zapravo pisanje ovisi o trenutno dostupnim izvorima. U nekom razdoblju ćemo vrlo brzo doći do izvora, pa ćemo moći pisati i nakon 5 godina, 3 godina, a u nekim stvarima po zakonskoj osnovi nećemo doći do izvora ni nakon 20 godina s obzirom na zakone koji neke dokumente drže izvan domašaja javnosti i istraživača. Ali ono što smo se mi već duže vremena se čujemo i ono što je trebala biti glavna tema našeg razgovora, to je naša knjiga ili naše knjige o Domovinskom ratu s posebnim osvrtom na rat u Bosni i Hercegovini, odnosno na sukob između armije BiH i HVO-a. To je razlog zbog kojih smo se i dogovarali. Danas smo eto ušli u situaciju da se sve neki događaji dogodili, pa ćemo ih prokomentirati, ali sve to povezano. I kad govorimo, upravo sam zato i spomenuo, kad govorimo o ratu u Bosni i Hercegovini, sukob između HVO-a i armije BiH, postaje zanimljivo, da ne kažem i skandalozno, da smo mi u Hrvatskoj bili uskraćeni zapravo za prave informacije o tome što se događalo u ratu u Bosni i Hercegovini, odnosno u sukobu između armije BiH i HVO-a, posebice u središnjoj Bosni koja je strašno stradala i gdje su razmjeri stradanja Hrvata vukovarskih dimenzija, a o tome se nije govorilo. I to je pravo pitanje, zašto u Hrvatskoj, u medijima u Hrvatskoj su te neke teme zapostavljene. I druga stvar, kad govorimo o nekim razdobljima povijesti koje se ja iskreno ne bavim intenzivno, a to je Drugi svjetski rat i poraće, zašto je nekima jako važno da se više ne propituje što je bilo u tom razdoblju. Zašto se ignoriraju neki izvori koji nama nisu bili dostupni prije 90-ih i onda se to onako nekim jezikom naziva revizionizam. Da, u znanosti je nužna revizija, u znanosti je nužno propitkivanje. I ovo čemu ću ja danas s vama govoriti i ove podatke koje ću ja vama iznijeti,
To je rezultat moje trenutne spoznaje. Pitanje je hoće li za godinu dana neki izvor novi uzrokovati da ja promijenim mišljenje, ali to je smisao znanosti, stalno propitkivanje, stalno provjeravanje, ako hoćete, stalna revizija. Tako da mi nisu jasni oni kojima smeta, koji pod parolom revizionizma zapravo nastoje onemogućiti svako daljnje istraživanje, a itekako je potrebno razdoblje Drugog svjetskog rata i poraća još jedan put pretresti i uzeti u obzir sve nove izvore. I da zaključim možda ovaj prvi dio pitanja, moje je mišljenje da mir u hrvatskom društvu neće biti moguć bez detaljne rašlambe, nove rašlambe povijesti od 40. do tamo negdje 50. godina, ako ne i do 90. Znači, ono što smo mi predlagali nakon završetka rada Vijeća za suočavanje s posljedicama prošlosti, to je da se pokrene jedan znanstveni projekt Žrtve 20. stoljeća, koji bi obuhvatio i Prvi svjetski rat, i Drugi svjetski rat, i poraće, i Domovinski rat. Mi to dugujemo hrvatskom društvu i jedno takvo istraživanje sa egzaktnim podacima, mogućim podacima, naravno s obzirom na protek vremena i dostupnost izvora, mislim da bi bio pravi lijek za ovu bolest u hrvatskom društvu, to je ta rovovska ideološka podjela. Evo sad kad smo otvorili temu revizionizma, ne, danas je baš u Večernjem jedan zanimljiv tekst na temu revizionizma, objavljeni, tu su suvornici bili vaši kolege Jakovina, Klasnić, Banac, Janković, Barić, Marijan. I otprilike sukus njihovih razmišljanja je da je revizionizam zapravo jedan ključni instrument povijesne struke. Ne? Međutim, jedan dio njih je dodao jednu, recimo, ogradu u odnosu na revizionizam koji vodi ka nekom relativizmu, su rekli, ili negacionizmu, ne? Međutim, ako gledamo čisto, dakle, principijelno, ako se nešto radi, neka revizija, ako se nešto ponovo otkriva, zašto? Jer, znači, nekakvo relativiziranje je zapravo promjena kvalifikacije tog događaja o kojem se, koji istražuje povijesna struka, pa sad ako se pojave neki novi dokumenti i tako dalje, samim time, logično je, ukoliko se u svjetlu tih novih dokumenata pojave neke nove činjenice, da onda i kvalifikacija tog događaja može doći u pitanje, recimo postojeća, pa da se izmjene. Zašto onda bježati i od relativizma? Ne? Naravno, ali ne bi to poistovjećivo. Jedno je revizija, znači jedno je preispitivanje na temelju znanstvenih izvora, a drugo je relativiziranje, jer to onda, to se radi, to je ta neka multiperspektivnost gdje se praktično na temelju nekog incidenta donose zaključci da je nešto bilo pravilo, a nije. I to se često događa, baš isti ti koji zamjeraju nekim mojim kolegama da ističu banalne stvari vezano za 40. godine i da oni nikako nisu bile pravilo. S druge strane, kad govorimo o 90. godinama, onda neke primjere koji su na razini incidenta svakako nisu pravilo, onda ih ističu kao primjer, eto vidite, bilo je da. Znači, šta, treba biti vjerodostojan, treba samo poštivati metodologiju povijesne znanosti. I relativizacija je nešto drugo, a revizija, ne bi čak ni koristio taj pojam revizionizam, nego jednostavno nastavljak znanstvenih istraživanja o nekoj temi, posebice to isto kao, ne znam, u sudskoj praksi presuda može ići nanovo u analizu ako se nađe neki novi dokument koji će ugroziti zaključak te... Znači, i jednostavno, da, ako ste sad došli do nekih podataka, došli do nekih izvora koji nisu bili prezentirani, a koji dovode u pitanje zaključke dosadašnje, stavove ili, ne znam, neku javnu percepciju, naravno da se onda te izvori trebaju rašlaniti, da ih se treba staviti u kontekst i onda vidjeti koliko oni utječu na dosadašnju neku percepciju događaja. Ranije ste spomenuli o Drugom svjetskom ratu da su se pojavili neki novi izvori, ne? O kojim se izvorima radi? Ne bavim tim razdobljem, ali ću se ograničiti samo, recimo, na ono što sam malo više istraživao zbog obiteljske, jednostavno, povijesti, a to je taj ustanak u Srbu 27. takozvani ustanak u Srbu 27. srpnja 41. godine. Ja sam imao priču svoje bake, njezina sjećanja, koja su bila potpuno drugačija od onoga što smo mi učili u školi. Dakle, moj dida je rodom od Grahova,
baka je iz Promine. Oni su se upoznali, vjenčali, kad je počeo rat, dida je radio u Potocima na Šipadovoj pruzi. I kad je došlo do tog, to je znači Kredervara, tamo onaj gusta šuma, prašuma praktično, ono je neprocjenjivo bogatstvo šumsko. Bio sam napokon sa mamom prije jedno 7-8 godina, jer je mama imala želju da još jedan put vidi to. I ona je praktično nakon Drugog svjetskog rata, ona je tada bila 6-godišnja djevojčica, oni su morali svi pobjeći te dane i nisu se smjeli vratiti više. Moj dida se nikad nije vratio, nije smio vratiti na to. Oni su protjerani, oni su završili u Slavoniji, u Đakovu, njima je pokojni ribar držao govor i rekao je vi se nemate gdje vratiti. Tako da je ona jednostavno živjela za to da vidi opet tu svoju očevinu. I baka mi je pričala kad je došlo do toga da su oni išli u zbjeg i dida je zaboravio neke novce u kući i vraćao se po to, presrela ga je, kako oni kažu, komšinica, Srpkinja. I ona mu je rekla, Jozo, nemaš se di vratiti, gore na livadi su četnici, nemoj ići dalje. Četnici, nije rekla ni gerilci, ni partizani, ni komunisti, rekla je četnici. I to je meni baka prepričavala. Mi smo učili na taj datum nešto drugo. Ukratko da skratim priču, ono što je meni nedvojbeno, to je bio, možemo ga nazvati kako god hoćete, ustanak, neću ulaziti u to, ali on je bio protuhrvatski. I posljedice svega toga su bile protuhrvatske. Jer se Hrvati na to područje uglavnom nisu smjeli vratiti. To područje je totalno onda i srbizirano. Znači, govorimo o onim mjestima u kraj Grahova, tamo su obitelji Špiranovići, Sarići, Dilberi, Kardumi, Vulići, znači Korita, znači Luke i tako dalje i tako dalje. U ostalom, u Domovinskom ratu zadnji tamo koji su ostali živjeti, Vulići su zaklani praktično u travnju kad je srpska vojska pretrpjela poraz na Livanjskoj bojišnici. Dakle, ta tragedija Drugog svjetskog rata ponovila se i u Domovinskom ratu. Ti su prostori očišćeni od Hrvata na silu. I danas kad govorim i neko o tom ustanku naroda i narodnosti koji se obilježavao, meni je prva asocijacija, to je protuhrvatski događaj. I posljedice su takve da su Hrvati jednostavno s tog područja silom uklonjeni. Evo, to je prva asocijacija meni kad mi neko, ali pa ne bavim se tim razdobljem, ali ovo je ono što vam mogu ispričati iz sjećanja svoje bake i dida je manje pričao. Spomenuli ste neke arhive, neke dokumente, pa sam... Pa imate izvješća oružništva o tome šta se događalo, imate opis u Krnjevuši, na tom prostoru, tamo od Vakufa do na tom tromeđi zapravo, imate dokumente na koji način su ti ustanici, ti četnici zapravo, ili i kako će ih sve nazvati gerilci, na koji način su obračunavali s ljudima, to su bacali u vatru, to su ubijali djecu, dojenčad. Znamo da su svećenika Gospodnetića okretali na ražnju. To su bili strašni zločini o kojima se nije govorilo u Jugoslaviji. I sad kad mi neko kaže da smo mi revizionisti zato što to ističemo, šta mu mogu reći nego da je budala. Eto. Može li se povući recimo paralela? Evo sad neki dan je bila komemoracija stradanja 12 policajaca u Borovo selu, a nedaleko mjesta gdje se to komemoriralo nalazi se groblje na kojem je istaknut veliki mauzolej, spomenik Vukašinu Šaškoćaninu, četniku kojega se smatra jednim od odgovornih za taj pokolj u Borovo selu. Je li zapravo taj princip, dakle, da se u Hrvatskoj dižu spomenici neprijateljima Hrvatske, jednako, dakle, primjenjivi na ovom slučaju, kao što ste sada rekli, u Srbu, ne, gdje se stavlja, diže i veliča i slavi zapravo neprijateljski čin nad hrvatskim narodom. Gledamo sad i različiti perspektiva kad govorimo o spomeniku u Srbu. On će Srbima, taj događaj će imati uvijek jednu konotaciju, Jugoslavenima imat će druga, nama Hrvatima taj događaj podrazumijeva nešto treće. Isto kao što je kad govorimo o Oluji, kad govorimo o Bljesku, za Srbe je to nešto što im izaziva traumu, njima je to tragedija. I ja ne mislim uopće utjecati na njihovo to razmišljanje. Oni jesu doživjeli tragediju i u Bljesku i u Oluji. Izgubili su ljude, izgubili su područja, ali
trebamo govoriti o uzrocima. Zašto je do toga došlo? Zašto su se pobunili? Zašto nisu prihvatili Hrvatsku? Zašto su odbili planove međunarodne zajednice hrvatske vlade? Zašto su odbili mirnu reintegraciju? A posljedica toga je onda ta tragedija. Hrvatska je za to najmanje odgovorna, za to je odgovorno isključivo vodstvo Srba koje ih je povelo u pobunu i koje je do kraja držalo na način da postanu tragedije. Što se tiče spomenika, kad govorimo i o Borovu selu, ja bih pustio mrtve da počivaju pod simbolima za koje su živjeli, pod kojima su se borili, tu ne bi dirao. Ono što mene smeta na tom spomeniku je što to piše da je na srpskoj zemlji, da je to Srbija, to nije, to je Hrvatska. I tu bi bio vrlo rezolutan. Dakle, znamo se granice Hrvatske i niti jedan spomenik koji se diže u Hrvatskoj ne smije dovesti u pitanje da je ovo teritorij Republike Hrvatske. A to za koje ideje je on živio, zbog kojih ideja je umro, kad su mrtvi ljudi, ja bi čak i pustio, tu treba biti onda vjerodostojan. Znamo ko je Šoškočanin, znamo da je digao pobunu protiv Hrvatske. Ponavljam, kakvi će znakovi biti na njegovom grobu, manje mi je bitno od činjenice da on i taj spomenik zapravo sugerira da je riječ o srpskoj zemlji, a to je nedopustivo u Hrvatskoj. To je moje mišljenje, dakle, tu o tom bi se moglo raspravljati i možda nije ni najbolje mišljenje, ali ponavljam, ako nešto tražim za svoje, ako kroz stoljeća su se sa raznim idealima, zbog raznih simbola su ljudi ginuli, pa na grobovima neka im bude, ali zna se šta je teritorij Republike Hrvatske i tu ne smije biti. Često kada se otvori neka tema oko tog spomenika tom Šoškočaninu tamo u Borovo selu, onda kad slušam komentare čitatelja, gledatelja, često naiđem na misao, dakle, to je sramota i toga nema nigdje, toga ima samo u Hrvatskoj. Je li to istina? Ima li slični primjer u nekim drugim zemljama? Pa ne znam. Ja, kad smo bili u Australiji, sam vidio spomenik Draži Mihajloviću i vidio sam razne stvari. Draži Mihajlović nije ratao sa Australijom. Ali, hoću reći, ne znam da li je, nisam istraživo te stvari, da li negdje neko ima na grobu znakove, ne znam, gdje je bio je građanski rat, je bio u Americi, da li su simboli dozvoljeni nisu, ne znam, kod nas je bila agresija radi teritorija, naravno da bode oči, dakle, svima nama kad vidimo i kokardu, kad vidimo i znakove pod kojima je napadana ta Hrvatska, ali ponavljam, kad je riječ o grobu, kad je riječ o nekom području koje imamo reći privatno, ti znakovi mi na grobovima mrtvih ne smetaju koliko mi smetaju natpisi koji dovode u pitanje cjelovitost Hrvatske. Nemam konkretnih primjera da bi sad mogao reći je li neko dopustio ili ne. To, ja sam malo prošao i ta groblja. Nije to jedini spomenik. Vi imate mitraljesca, pa imate mitralje sa redenikom, pa nema doduše, ne spominje se Hrvatska, ali se spominje da je bio eto srpski borac, mitraljezac i tako dalje. To nije meni toliko sporno, opet se vraćam koliko mi je sporno bilo što dovodi u pitanje cjelovitost Republike Hrvatske. Ginuli su ljudi pod raznim simbolima, ali onda treba biti vjerodostojan. Onda treba micati sve ili pustiti sve. Ne može se inzistirati na micanju emblema koji su branili Hrvatsku, pod kojima je branjena Hrvatska, a ostavljati i ne dirati simbole pod kojima je napadnuta Hrvatska. I to je nedopustivo. Prema tome, ako smo toliko sada svi zabrinuti, zapjenjeni zato što je znak pod kojim je dio branitelja poginuo u Domovinskom ratu, ako je to problem, a nije onda problem Šoškočanin, onda je to problem za Hrvatsku. Da. Znači, ja ne bih uopće reagirao na ove, meni je ploča, da budem vrlo jasan, poginulim Kosovcima u Novskoj, to je mjesto, odnosno u Trokutu, na spomen području Trokuta, to je mjesto za tu ploču. Ono što se dogodilo u Jasenovcu, ja razumijem da to može biti provokacija svima onima koji su imali
žrtve za vrijeme Drugog svjetskog rata i koji su ubijani pod tim znakom, odnosno ne pod tim znakom, nego pod pozdravom koji je u tom znaku. Ja to mogu razumjeti i zato je i razgovarana ta ploča, nije maknuta na silu. Ova vlast, današnja Hrvatska, je razgovarala sa braniteljima, razgovarala je s pripadnicima HOS-a i ona je u dogovoru, to je vrlo važno naglasiti, u dogovoru je premještena tamo gdje je mjesto, tamo gdje su postrojbe Hrvatske vojske koje su 1991. godine branile to područje. U Trokutu je toj ploči mjesto i ona će tu ostati, to sam rekao i ponovit ću, dogod je Hrvatske. Jer baš me zanima koja će to hrvatska vlast donijeti odluku da ploči sa emblemom pod kojim su poginuli hrvatski branitelji nije mjesto u spomen području postrojbi koje su branile zapadnu Slavoniju. Kad smo govorili o Bljesku, kad sam komentirao one događaje u Okučanima, onda je to prije svega moj osvrt na jednu vrlo ružnu rečenicu da tu ploču treba baciti, jer mi ne možemo Bljesak promatrati bez konteksta 1991. godine. Bljesak je nastavak onih operacija na tom području i Orkana, prije svega Orkana, dakle, koji je počeo 29. listopada 1991. godine i završio je praktično sa Sarajevskim primirjem, stupanjem na snagu Sarajevskog primirja 3. siječnja u 18 sati na istom području. Imali smo i operaciju Otkos, kraću koja je završila područje Bilogore, Grubišnoga polja i Papuk, gdje je oslobođeno to područje Papuka. I govoriti o 95. godini je taj argument da HOS nije sudjelovao u Bljesku, točno kao postrojba nije sudjelovao u Bljesku, ali kosti tih momaka iz 91. godine su u temelju Bljeska, jer su osigurali prostor određeni. Slavonija nije presječena tu, kao što je 5. banjalučki korpus namjeravao doći do Podravske magistrale, praktično ostvariti onu crtu Virovitica Karlovačka Lobak. Prema tome, govoriti o 95. godini, a zaboraviti doprinos i tih mladića, to je nešto što je nedopustivo. I kad govorimo o Bljesku i kad govorimo o HOS-u, meni su onda u pred očima i događaj iz 91. godine. To je jednostavno jedan kontinuitet, jedan proces koji mi ne možemo odvojiti. Spominjete Vijeće za suočavanje s prošlošću, je donijelo, dakle, svoj stav da u pojedinim slučajevima, kao što su komemoracije, proslave i tako dalje, vezane uz postrojbe HOS-a, se natpisa "Pozdrav za dom spremni" može prihvatiti, odnosno da je zapravo legalan. Ne? E sad, je li to primjenjivo i na ovom slučaju u Okučanima, gdje je predsjednik Milanović na onakav način otišao, odnosno, dakle, jesu li, s obzirom na mišljenje Vijeća za suočavanje s prošlošću, a što se smatra kao jednim relevantnim stavom, jesu li tada ti pripadnici HOS-a s majicama bili tamo sukladno tom mišljenju? Prije svega da stvari postavimo na pravo mjesto. Ja ne mogu početi govoriti o Okučanima i to dva gospodina kažu ili dva branitelja su stavila. Nisu to bilo kakva dva gospodina ili bilo kakva dva branitelja. To su predstavnici u ovom trenutku, legalni predsjednici važnih udruga braniteljskih iz Domovinskog rata. Jedan je predsjednik udruga specijalnih jedinica policije, pazite, specijalnih jedinica policije, a drugi je zbora gardijskih brigada. To su elitne hrvatske postrojbe, to su postrojbe o kojima prije svega treba govoriti kad govorimo o obrani i oslobađanju Hrvatske, jer su one podnijele najveći teret. To su naše najjače postrojbe, zato treba i taj HOS staviti u neki odnos. Nije HOS sigurno ispred tih postrojbi, niti je najbrojniji, niti je bio najbolje opremljen, niti su tu bili najhrabriji ljudi. Jednostavno treba biti realan, staviti ga u kontekst vremena. Oni su bili malobrojni, ponavljam, možda sve skupa ih je bilo jedna lako jurišna brigada, dakle, ni po čemu ih ne treba veličati, preuveličavati, raditi od njih neke mitove, prije svega u odnosu na gardijske brigade Hrvatske vojske i u odnosu na te specijalne jedinice policije koje su stvarno bila elita Hrvatske vojske. Ali HOS je postojao, ti dečki su postojali kao postrojba, kasnije su bili sastavnica Hrvatske vojske. Danas mi javljaju u Slobodnoj Dalmaciji da ima jedan članak od generala Luke Đanka, kojeg ja poštujem kao zapovjednika i zahvaljujem mu na svemu što je dao u obrani Hrvatske, ali nije, kaže, HOS je nestao, 92. nema ga. Nije točno. HOS-ovci su ostali,
Hoću vam sad izraditi fotografije iz 93. iz 94. gdje u sastavu hrvatskih snaga, hrvatske vojske, hrvatskih brigada djeluju i postreba HOS-a. Ko je branio Škabrnju 93. godine nakon Maslenice? Postreba HOS-a. Zašto to negirati? Nisu, dakle, mi, ja kad branim tu cijelu ideju, branim te momke, branim činjenicu da su oni djelovali. Stožer je ukinut krajem 91. godine, 92. godine, praktično, i normalno je da ga nema. Ne možete imati dva zapovjedništva, ne možete imati dvije vojske. Ali ti dečki nikad nisu bili problem. Ti dečki su 91. godine, kad su dolazili na pojedina područja, stavljali se na raspolaganje tadašnjim zapovjedništvima. Oni su uvijek bili u sustavu obrane Republike Hrvatske. Pa pitajte zapovjednike Dedakovića, Borkovića u Vukovaru, šta im je značilo dolazak 58 momaka tada, od kojih se pola nije vratila, a većina ih je ranjena. Šta je značilo u sektoru u Zadru? 58 Hosovaca. Hosovaca, da. I čitam kolegu Klasića, njegov osvrt da nemamo šta žaliti. 41. 45. Ustaše, 91. HOS, to je sve isto. Onaj koji je išao u HOS, taj je išao zbog NDH, išli su zbog te ideje i ništa drugo. Nije točno. Sad ću vam dovesti 10 momaka koji su išli u HOS zato što nisu mogli ići u gardu. Naš je centar objavio i roman Sinovi Svetog Josipa od kolege povjesničara Tomislava Bašića. Pogledajte njegovu priču, kako je završio u HOS-u. Nije završio JNA, nije mogao ući u gardu, primili su ga u HOS. Evo vam Damir Radnić koji je ušao među tih 58 ljudi u Vukovar, njih petero je došlo u Đorđićevu da bi se prijavilo u obranu, rekli su im, čekajte, trenutno nema oružja, HOS ih je primio. Dakle, to su stvari kojima možemo raspravljati da ne idemo u detalje, ali branimo činjenicu da su oni bili postrojba koja je branila Republiku Hrvatsku 1991. godine, branim činjenicu da su oni legalna postrojba Hrvatske vojske, 1996. godine je taj definitivno i pravni proces riješen, 2005. godine sa 1.1. oni su zakonom o obrani Hrvatske legalna postrojba. O čemu mi dalje pričamo? O tome, o motivima s kojim je neko išao u rat. Kako 91. godine, 92., 93., 4. i 5. kada su ti momci bili tamo gdje mnogi nisu bili, kako im onda nije smetala oznaka na ramenu? I nakon ovoga iskapanja Žarka Manjkasa Crvenkape, nakon što je svijet obišla fotografija njegovoga skeleta sa odorom na kojem piše HOS, pa ko je taj koji više ima morala propitivati motive toga dečka koji je otišao braniti Hrvatsku, koji je se izdvojio ispred svoje ekipe kad su se išli u proboj i svojom žrtvom je omogućio da drugi izađu van. Govorimo o nečemu što zaslužuje filmsku ekranizaciju i sad ćemo mi propitivati što je njemu pisalo na amblemu. Dakle, amblem HOS-a za mene nije sporan, ne smije biti sporan. I dok je Hrvatske države, s obzirom na ono što su ti momci, neovisno o njihovom broju, ponavljam, nije presudan broj, ali bilo ih je i bili su tamo gdje je bilo teško. Od Vukovara, Sajmišta, Bogdanovaca, od Gospića, Uranice, dole na Srđu. Evo, pročitajte knjigu generala Jelića. Hoće neko reći da je Jelić bio ustaša, pa ne vidite njegovo mišljenje o tim ljudima koje je i on slao u Dubrovnik, generala Špegelja. Pročitajte njegovu knjigu pa ćete vidjeti što on misli. Govorim o ljudima, ne govorim o stranci, ne govorim o Paragi i idejama, govorim o tim momcima koji su se stavili Hrvatskoj na raspolaganje. Ne nezavisne državi Hrvatskoj, nego Hrvatskoj. S kojim motivima danas je licemjerno propitivati ako nam onda nisu smetali zašto i kako su išli. I to je ta priča, znači amblem HOS-a ne smije i ne može biti sporan dok je Hrvatske, jer je dio toga. I još samo kad govorimo o tome ko je kako gledao, kažu predsjednik Tuđman ih je rasturio, predsjednik Tuđman ih je uništio, da su se skupili, on bi ih rastjerao, ne znam, svima. Predsjednik Tuđman, hoće li me neko uvjeriti u to, nije znao da je postrojba HOS-a u Škabrnji 45 dana izdržavala u klinu u nemogućim uvjetima, kad je izašla Škabrnja je pala. Hoće mi neko reći da predsjednik Tuđman nije znao da su oni bili sastavnica te mješovite borbene skupine koja je bila u zimi 94. Hoće li me neko uvjeriti da se nije znalo da ti momci, dio njih, je sa svojim amblemom ostao i dalje u sastavu brigada i s tim amblemom se borio tijekom rata. Samo je što je Tuđman
bio mudar čovjek, bio je pragmatičan čovjek i znao je šta mu u ratnim uvjetima znači svaki borac, svaki branitelj. A naravno na političkoj razini da je obračunao s njima. I tako da nije točno, jest, HOS je prestao djelovati kao zasebna cjelina. Taj stožer je ukinut. Ali ti momci su nastavili djelovati unutar hrvatskih postrojbi i dalje sa tim amblemom. I svi oni koji danas govore o tome, neka se sjete samo 91. godine. S kime su krpali crte 93. 94. u zimi na koga su mogli računati. To najbolje znaju zapovjednici, ja ovdje sam običan povjesničar, ali puno veću težinu ima, pozovite u emisiju ljude koji su zapobjedili na određenim sektorima, pa neka vam oni kažu šta su im ti dečki značili, da idem sad u neku drugu temu otvarati, u tu masovnost, kad je trebalo, koliko je ljudi bilo na raspolaganju. I od vrlo ozbiljnih zapovjednika Hrvatske vojske čuo sam, dakle to nije priča, nekih ljudi iz kafana, što im je značilo i u psihološkom smislu. I te male skupine kad su došle, s obzirom na razmišljanja neprijatelja i neke percepcije neprijatelja s druge strane, kad su čuli da su ti momci na crti. To su stvari koje su vrlo egzaktne i ja ih ovdje kao takve ističem, a ako ćemo se našaliti, evo kad je riječ i o Bljesku, pročitajte izvješća komisije njihove koju je osnovao glavni štab Srpske vojske Krajine o uzrocima pada Zapadne Slavonije. Tamo nećete naći Hrvatsku vojsku, samo Ustaše. Prema tome, kad govorimo o tim stvarima, onda naravno da treba gledati i kontekst vremena, ne samo iz današnje neke perspektive, iz fotelje, raspravljati o tome što je bilo. Sad sam napravio jednu malo veću digresiju, a da se vratimo na početak. Dakle, neću prihvatiti razgovor o događaju u Okučanima, a da se ne sjetimo što je posljedica. Čega? Onoga što je izrečeno u Jasenovcu. I samo čovjek koji je neupućen mogao je znati da to neće naići na reakciju. Je li ona primjerena ili ne, o tom neka raspravljaju drugi. I predsjednik je kad je odlazio iz Okučana rekao je da je bilo očekivano. Ali ponavljam, ovo nisu dva bilo kakva gospodina. Ovo je bila jasna poruka predstavnika legalno izabranog predsjednika specijalnih jedinica policije i gardijskih brigara, dva dakle, koji su jasno poručili ne damo da se omalovažavaju naši suborci koji su poginuli. Ja tako shvaćam taj čin. Ponavljam, je li on bio primjeren? Je li trebalo baš u protokolu staviti ili ne? To je reakcija ljudi koji ni 91. godine nisu razmišljali, nego su reagirali srcem kad je Hrvatska bila napadnuta, bili su tamo gdje je trebali i ja im mogu samo reći hvala vam za sve što ste učinili 90. godina, a onaj koji je pokrenuo cijelu priču treba razmisliti zašto je to napravio. I po mom mišljenju nikad nije kasno za ispričat se. Svako može imati stav prema nekom razdoblju povijesti, može imati neke svoje ideale, ali ono što bi svima nama trebalo biti zajedničko, što bi trebalo biti temelj, ne dovodite u pitanje ljude koji su poginuli za Republiku Hrvatsku. Amblem HOS-a je amblem koji je amblem iz Domovinskog rata, bez obzira na to kakav pozdrav je u njemu, jednako kao što je kuna. Kuna Republike Hrvatske, a nije kuna Nezavisne države Hrvatske. Ajmo biti vjerodostojni, ako ćemo micati simbole i zabranjivati, s tim da završim vrlo jasno, pod kojima su počinjeni zločini koji nas asociraju na neka razdoblja totalitarnih sustava i zločinačkih režima, onda ni zvijezda petokraka ne može opstati u javnom prostoru u Hrvatskoj, jer su pod tim simbolom ne na stotine, nego na desetine tisuća ljudi ubijane i za vrijeme rata, posebice u Poreču 45. i 46. što je dakle, ajmo reći, u razdoblju mira. I naravno, svima nama je ta petokraka 91. godine postala simbol agresije na Republiku Hrvatsku i kako je moguće zanemariti na
stotine tisuća ljudi u Hrvatskoj koji imaju negativnu konotaciju zbog obiteljskih razloga od 40. godina do 90. kako je moguće ignorirati to? Ili ćemo zabraniti sve, ili ćemo prihvatiti činjenicu da su ti simboli u pojedinim razdobljima imali i neku svoju pozitivnu ulogu, i uvijek ću naglasiti da ja duboko poštujem i sve one koji su išli u partizane 40. godina, koji su pod zvijezdom petokrakom suprotstavili se fašizmu i nacizmu, i svi mi kao povjesničari ne možemo zanemariti kontekst vremena, okolnosti. Nije isto bilo biti Hrvat, ne znam, u Dalmaciji, tamo oko Splita gdje je moj kraj, ili biti dole u Lici, Zagorju, ili ne znam, u Hercegovini. Drugačiji su bili uvjeti, drugačiji su bili motivi, tako da mislim da je predsjednik Tuđman to razumio kad je govorio o ideji pomirbe, ne ideologija, nego djece onih koji su ratovali 40. godina. I mislim da je to u ovom Domovinskom ratu i postignuto. A što se tiče odluke vijeća, koje ste me na početku pitali za suočavanje s prošlošću, ja mislim da je dokument dijaloga na dobrom tragu da se prevlada ova ideološka podjela, jer on u svom sadržaju, ne znam jesu li ga čitali svi koji kritiziraju taj dokument, on je u svom sadržaju osudio jednako sve totalitarizme. Ono što smo nas nekoliko, što je reagiralo, to je na onaj drugi dio koji govori o simbolima. I meni je neprihvatljivo i neshvatljivo, nerazumljivo da u jednom dijelu teksta ste osudili sve režime totalitarne, a u drugom dijelu dokumenta tvrdite da zvijezda nije sporna, a sporna bi trebala biti samim time što je dio tog totalitarnog sustava, ako je drugi simbol zbog toga sporna. Evo, tu smo mi napravili svoje izdvojeno mišljenje i smatram da bi za dobrobit hrvatskog društva, s obzirom na ove tenzije koje jesu, da bi sve te simbole totalitarnih sustava trebalo jednostavno pospremiti u muzeje. Njima nema mjesta u javnom prostoru, osim, opet kažem, zbog posebnosti hrvatske povijesti, zbog razdoblja od Drugog svjetskog rata do Domovinskog, ostavio bi mogućnost, kao što i predviđa dokument preporuka vijeća, dakle, da se u pojedinim okolnostima na mjestima gdje se branila Hrvatska, gdje su te postrojbe branile Hrvatsku ili gdje su oslobađale, da se na komemoracijama ti simboli dopuste. Uostalom, u praksi je već to i zaživjelo. Od Vukovarske kolone, Škabrnje, na Srđu, koji god je bio u Bljesku, u Oluji, među zastavama hrvatskih postrojbi su i zastava sa oznakom HOS-a, i ne vidim zašto bi se oko toga dizala galama. Smatram da bi tako nešto bilo rješenje s kojim bi svi bili zadovoljni. Imamo Domovinski rat, imamo pozdrave iz Domovinskog rata, simbole, znakove iz Domovinskog rata, i smatram da je to onaj zdravi temelj na kojem treba graditi Hrvatsku, ali činjenica je da upravo oni koji nisu željeli Hrvatsku najviše zapravo im smeta kada govorimo o tome da bi Domovinski rat trebao biti temelj i da bi te simbole trebalo. I samo da završim, nedavno sam gledao gradonačelnika Popovače, bio je u emisiji sa Damirom Markušom, koji je zvan Kutina, koji je HOS-ovac, i ovaj drugi je HOS-ovac, vrlo jasno je rekao, nama ne treba danas nikakvo mahanje znakovima po cestama, mi smo rat odradili, prilikom komemoracija da, dakle, razgovarao sam sa ljudima iz HOS-a koji su bili u Vukovaru, svi oni smatraju da nema potrebe za isticanjem tih znakova, ali prigodama komemoracija, pustite nam to, to su naša sjećanja i to treba. Što se tiče desnice u zraku, meni je to neshvatljivo, kakve to veze ima sa Hrvatskom, to je nešto što je svim normalnim ljudima u ovoj državi. Pa je li to u Okućanima bila ta prilika kada se može dozvoliti onda? Pa za mene je. Možda, možda ono što se kaže, inzistira da je to protokol, da je to neprimjereno, ali šta god, da s obzirom na sve ovo što sam rekao, trebalo je odati, tamo se išla prije svega odavati počast poginulima, trebalo je tu počast odraditi do kraja, a onda raspravljati o tome da ili ne. Ali amblem HOS-a ne može i ne smije biti sporan u Republici Hrvatskoj. Kad postane, kad se makne, onda je pitanje imamo li Hrvatsku. I još jedna stvar, ja gledam to sa pravne strane, svim onima koji bi zabranili taj pozdrav, proglasili ga fašističkim,
Zapravo, to je nešto što jedva čekaju preko, jer onda bi ti srbijanski političari danas koji svaku priliku koriste da Hrvatsku proglase, ne znam, ustaškom državom, fašističkom ili ne znam kakvom, onda bi došli na svoje i rekli bi šta smo vam govorili, Vukovar su branile ustaše, ne znam, Gospić su branile ustaše. Dakle, nije točno, branili su i pripadnici HOS-a na demokratski način, su se borili na legalan način, su se borili sukladno ženevskim konvencijama. Država koja je demokratska, tada su im ti momci bili prihvatljivi jer su bili u sustavu obrane, nisu djelovali na svoju ruku, nisu činili zločine. Dakle, ne vidim razloga zašto bi danas 2020. godine bilo sporno nekome ono što mu nije bilo sporno 1991. godine, jer su ti dečki bili, govorimo o onima koji su bili tamo gdje su trebali biti, ne govorim onima koji su bili ovdje po Zagrebu ili ne znam gdje, po kafanama i busali se s takvim ljudima, treba, to nisu ljudi vrijedni spomena i to je to. Taj pozdrav za dom spremni u Domovinskom ratu. Znači, taj pozdrav za dom spremni u Domovinskom ratu, ja sam ga čuo na raznim mjestima i u hrvatskim gardijskim brigadama, recimo 1992. bilo je na Splitskom stadionu na Poljudu, zakletva 4. gardijske brigade, pjevao je Thompson, 5 puta izlazio na bis sa pjesmom Čavoglave u kojem se nalazi, dakle, taj pozdrav. Znači, 35.000 ljudi je pozdravljalo i ozdravljalo s tim pozdravom. Neke gardijske brigade u svojim pjesmama imaju te pozdrave. Puno puta sam bio u Ministarstvu obrane, raznim jedinicama, kako sam prolazio kao reporter ta ratišta, i često sam vidio, dakle, pozdrav za dom spremni izvan konteksta HOS-a. Ne? E pa sad, je li taj, što je zapravo značio taj, koja je bila simbolika pozdrava za dom spremni u simbolika prkosa i nata, zašto baš taj? Pa zato što su vam stalno s druge strane govorili da ste ustaša, zato što su na kraju krajeva i oni imali određeni strah od svega toga. Ponavljam, ovo govorim na temelju razgovora s ljudima koji su zapovijedali hrvatskim postrojbama na prvoj crti, koji su znali što znači u psihološkom smislu nazočnost tih HOS-ovaca tamo i za njihove borce. Možete ih pozvati u emisiju, mogu govoriti o tim svojim iskustvima, ja ovdje samo prenosim nešto što kao povjesničar nastojim u razgovorima s ljudima analizirati, i svim tim svojim kolegama povjesničarima koji govore na taj način isključiv, to su, za njih su to ustaše i nema, nek popričaju sa HOS-ovcima, nek popričaju o motivima zbog kojeg su ti dečki išli u rat. Naravno da će naći i oni koji su bili za neku ideju Velike Hrvatske, kojima je Pavelić bio glavni lik, i naći će one koji s Pavelićem i s ustašama nemaju nikakve veze, nego im je borba bila. Dakle, sve to, i ovo što ste vi rekli, čak i izvan konteksta jedinica HOS-a, taj pozdrav se koristio, ali ako bi proveli pravu anketu, ono što sam ja pričao s tim ljudima, 90% njih ga nije uzimalo u nekom smislu ideologije, nego jednostavno tog trenutka idemo u fajt. Pa kad pričate, sad imate primjer Srbina iz brigade u Splitske jedne, gdje je iz Afrikancije to govorio. Imate, ja sam to pričao, priču koju mi je čovjek iz Tivta, kad me zvao doma da mi da dokument iz 1941. godine gdje su stanovnici Tivta pisali Anti Paveliću pismo zašto ih je izdvojio zašto nisu u nezavisnoj državi Hrvatskoj, onda mi je prepričao jedan događaj sa trga Bana Jelačića iz studenoga 1991. godine. Nakon Škabrnje bio je skup na koji je on došao i sreo je tu jednoga od tri brata koja su završila rat 1945. u Partizanima u oklopnoj jedinici koja je ušla u Trst. Dva su bila domobrana, jedan partizan od početka, pa su ti domobrani prešli u partizane. Uglavnom, bili su pripadnici oklopne jedinice, Titovi partizani, završili su rad kao Titovi partizani. Čovjek ga je vidio na 20 metara na trgu i vikao mu: Ive, ti znaš ki sam ja? Ja sam bio Titov partizan. Znaš ki sam sad? Sad sam ustaša. Govorimo o okolnostima, govorimo o nečemu što nije bila, nema ideološku podlogu, političku podlogu, jer kad se vratimo na neke realne stvari, na izbore, od 90. na danas, ja sam miran čovjek tu. Koja to stranka koja bi u Hrvatskoj prešla prag na izborima, a da ima neke fašističke temelje u svojoj politici? Znači, nema toga u Hrvatskoj. Ali se stalno potencira, stalno, sad je za dom spremni opet u igri. Prije godinu dana bio je Bijelo polje na hrvatskom grbu. Glupost.
jedna od zastava tijekom povijesti, jedan od grbova, dakle, iz hrvatske povijesti, bilo je s crvenim poljem, bilo je s bijelim poljem, ali jedno vrijeme je bila mantra, znači, neko non stop pokušava ovom društvu našem nametnuti nešto što nije. Niti je bilo 40. godina, prevladavajući ljudi su išli za Hrvatsku. Kad su shvatili neke stvari, onda su se i određivali. Ali neće me niko uvjeriti ta crno-bijela povijest da je sve što je s ove strane bilo je crno, sve što je s ove strane crveno je bilo pozitivno ili obrnuto. Nema crno-bijeloga, treba gledati kontekst vremena i zato taj pozdrav nije bio čak ni dominantan. Bio je nešto što je bila zafrkancija. I naravno, nakon sada ove reakcije, zato kažem, odbijam govoriti o Okučanima, a da prije toga ne spomenemo rečenicu u Jasenovcu. I sad će sa svakim takvim pumpanjem, sa svakom takvom sad pričom u medijima, to će dobijati na težini i sve više ljudi će ga govoriti iz prkosa. Ne zato što imaju nešto s tim ili im je ta ideologija prihvatljiva. Na izborima vidimo koliko i kako hrvatski narod diše danas i kako hrvatsko društvo je orijentirano. Mene prije 3-4 godine zovu slovenski novinari iz Dela, traže intervju i kaže imate ustaške znakovlja zapravo još je general Gotovina bio u bijegu, imate ustaška znakovlja po gradovima i ratna zločinca po kafićima, njegove fotografije. Nek' sam je pitao kojim vi govorite, kakvim ustaškim znakovljima. Onda oni meni pokažu ono što su Bad Blue Boysi na onim za semafore, onim ormarićima su gravirali te hrvatski grb sa bijelim poljem. I njima je to bilo ustaško. Na tome mi možemo dramatizirati na račun svega, ali to su stvari koje jednostavno ne odgovaraju činjenicama i nekome je jednostavno stalo da smo mi stalno u tim ideološkim rovovima. Meni je najteže govoriti o ovome, zapravo bi tema cijelog ovog našeg razgovora trebali biti činjenice o Domovinskom ratu, a mi smo prisiljeni stalno sad raspravljati o ustašama, partizanima, o pozdravima, simbolima, jer su prihvatljivi ili ne. Za mene, ponavljam, na stranu samo što je legalan znak, jer je potvrđen i 2005. u Zakonu o braniteljima. Za mene je moralno neupitno da su ti momci branili Hrvatsku i ja sam im zahvalan, ja ih poštujem i kad čujem priču o Žarku Manjkasu Crvenkapi i kad vidim njegovu odoru danas na slici prilikom iskapanja, onda svako polemiziranje o prihvatljivosti toga amblema za mene je suvišno i protu Hrvatsko. Eto. Ovo što vi govorite je zapravo povijest temeljena na činjenicama, od koji se onda politika sa takvim nekakvim klevetama hrvatskog naroda ili hrvatske povijesti zapravo odbija. I mislim da ovo što mi govorimo jest povijest Domovinskog rata, koju ste ovako na jedan elokventan način lijepo nam ispričali. Predlažem da sad pređemo na ove vaše knjige o stradanju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Hoćete malo gunuti pa da pokažem? Možda bi još nadopunio kad svi govore o predsjedniku Tuđmanu. I naravno da je on bio, ipak čovjek iskusan, da je bio i politički mudar, neke stvari je donosio u skladu sa svojim životnim iskustvom. Kad kažu da je on razračunao sa tim ljudima da bi maltene ih streljao, eto, tako neki danas pišu po medijima. Pogledajte iz siječnja 1994. transkript razgovora na sjednici predsjedništva HDZ-a, gdje on kaže ne bi nikad izdvojili Hrvatsku da se nismo izdvojili, ovo prilike citiram, ali to je smisao, ne bi nikad izdvojili Hrvatsku da se nismo oslonili na onaj element hrvatstva koji je stradao za vrijeme NDH i zbog NDH. Dakle, želja Hrvata za samostalnom državom ne smije biti upitna. Na nju su Hrvati imali pravo. Zašto vam sad ovo govorim? Zato što je moje kolege povjesničar i recimo profesor Goštajn kaže da je predsjednik Tuđman otvorio vrata revizionizmu, odnosno ustaštvu. Vi ćete jednog antifašističkog borca, praktično, optužiti za tako nešto. Na temelju rečenice izrečene na prvom općem saboru HDZ-a u veljači 90. godine, gdje je on rekao rečenicu da NDH nije bila samo kvislinška tvorevina, dakle, on kaže da je bila kvislinška tvorevina, nije bila samo kvislinška tvorevina, nego i izraz težnji hrvatskog naroda za samostalnom državom. I što tu nije točno?
Ali, kao povjesničar, i on i ja, ne možemo na temelju jedne rečenice koje ponavljam, za mene je apsolutno točna, ali ne može na temelju toga prozivati Tuđmana kada cijeli govor predsjednika Tuđmana na tom saboru vrlo jasno pokazuje stav predsjednika Tuđmana. I vi ćete izvući tu rečenicu iz konteksta. Čak i sama ta rečenica je vrlo jasna, ali ponavljam, cijeli kontekst govora je apsolutno drugačiji od onoga kako ga prikazuje profesor Goštajn. I onda će se na to uhvatiti brojni mediji i onda recimo praktičan primjer kad dođete u Haag slušati srpsku stranu u tužbi Hrvatske protiv Srbije, onda će se naravno srpska strana pozvati naravno na hrvatske povjesničare, naravno na profesora Goštena i istaknut će pred raspravnim vijećem kako evo dokaza da je hrvatski povjesničari ističu da je došlo do revizije ustaštva i obnove NDH. Njima je, oni su se pokušavali uprijed kao dokaz da je Republika Hrvatska sjednica NDH, što nije. A onda mu izvadite cijeli govor, pokažete ga raspravnom vijeću i kad ga raspravno vijeće razmotri, cijela ova priča pada u vodu i praktično se vidi kao jedan, neću sa neku težu riječ upotrijebiti, kao jedan smiješan pokušaj da se iz konteksta izvuče nešto i optuži predsjednika Tuđmana za nešto što on nije mogao biti. Na isti način. Samo da se tu dovežem. Može li se reći da je činjenica postojanja NDH, dakle, koje je onda u pamćenju hrvatskog naroda, ali u pamćenju dakle, i hrvatskih političara tih 90. godina, imala jedan psihološki moment, jer ljudi su znali, dakle, imati državu je nešto što je u slučaju hrvatskog naroda moguće. Je li onda to bio jedan dodatni, recimo, jedno ohrabrenje ili podstrek da se ipak ide u stvaranje samostalne države? Pa ne, dobro, želja za hrvatskom državom je nešto što traje. I Hrvati imaju pravo na samostalnu državu. Ja ću citirati Vinka Nikolića, 10. travnja svi smo bili ushićeni zbog te države, 11. smo već bili razočarani. Citirat ću i Stepinca koji je nazvao taj režim sramotnom ljagom. Prema tome razlikujemo državu od režima i to je nešto što trebamo usaditi nama, mi, našoj djeci. Dakle, ta pravo na državu je nešto što je pravo svih naroda na svijetu i treba jednostavno poštivati tu želju i treba je ostvariti. Nažalost, ta država je razočarala i brojne Hrvate i svima onima koji apsolutno negiraju ljude koji sišu partizane, ja se isto ne slažem s njima. Ponavljam, treba razumjeti okolnosti, treba vidjeti zašto je neko odlazio u tim trenucima, zašto je neko bio razočaran tom državom. Ne govorimo o malom broju ljudi. S jedne i s druge strane, to je ta nesretna hrvatska povijest. Mi smo zaista imali i građanski rat 40. godina i veliki broj Hrvata je bio međusobno suprotstavljan. Neko je doveo do toga. Dakle, govoriti o režimu je jedno, govoriti o želji za državom, za mene to je drugo. Ponavljam, evo, Vinko Nikolić je izrekao nešto, on je bio sudionik toga, pripadnik toga, kardinal Stepinac je izrekao svoje mišljenje i tu želim razlikovati jednostavno državu od dobro, od režima. Dobro, ljudi, to je ostalo, dakle, država je nešto naravno, moguće. I ondašnji sustavi informiranja i informiranost ljudi, ne možemo je ni izbliza usporediti s danas i šta se sve znalo, koliko se znalo. Ja iz obiteljske priče, dalje obitelji, imam momke koji su išli kao dobrovoljci se javljali u ustaške formacije, pa su na kraju bili razočarani jer su otišli na neki drugi front, nisu uopće bili u Hrvatskoj, pa su bježali, pisali knjige o tome. Imam ljude koji su bili u partizanima, dakle, to je sve hrvatska povijest naših obitelji, bili su sve ove s one strane i ti su bili razočarani nakon 45. oni što su dobili. Dakle, ostaje činjenica da 45. godina mnogima nije donijela, bez obzira jesu li išli u ovu ili onu vojsku, nije donijela ostvarenje ideala zbog kojeg su išli. To je sada jedna... Da. Ali država je jedno, režim je drugo, nikad ne smijemo biti protiv države, ali režim koji donosi i koji ima rasne zakone, za mene ne može biti moj režim i meni ne može biti prihvatljiv i zato kad govorimo o ustaškom režimu, on nije ono na temelju čega treba graditi hrvatsku budućnost. Ponavljam, mi smo u Domovinskom ratu od Ustava Republike Hrvatske do svih odluka Sabora Republike Hrvatske,
znači Hrvatskog državnog sabora, vlade Republike Hrvatske, dobro, ja tu govorim, donosili smo odluke koje se danas ne moramo sramiti, donosili smo odluke koje su demokratske, donosili smo odluke kojima su svi građani Republike Hrvatske ravnopravni. Danas kad analiziramo Ustav Republike Hrvatske, onda nemate razloga zbog kojeg bi se Srbi bunili. Kažu, izbačeni su iz Ustava. Nisu, eno ih u Ustavu. I danas kad čitam u Jutarnjem listu ove izjave pojedinih ustavnih sudaca da je protuustavna odredba za dom spremni, ja ne vidim u Ustavu Republike Hrvatske što je tu protuustavno. Jer ako ćemo uzeti rečenicu da je suvremena Hrvatska osnovana nasuprot NDH u odlukama ZAVNOH-a, ako je to temelj da je za dom spremni neustavan, kako onda se može ignorirati sljedeća rečenica da je u odbacivanju komunizma također nastala Republika Hrvatska? Onda ćemo odbaciti i simbole komunizma. Dakle, ja ono na temelju čega oni izvadi, ponavljam, ne bi se htio miješati u to su možda pravo ima neke svoje druge metode, to su ustavni suci, ali ja iz tih odluka, govorim o onim izvorišnim osnovama Ustava, ne vidim tako daleko sežne odluke, govorim samo, tamo samo vidim jednu kronologiju događaja na temelju kojih je Hrvatska kasnije ušla u proces izdvajanja iz SFRJ i stjecanja samostalnosti i suverenosti. Ja sam tu više govorio o psihološkom momentu. Ne, hoću reći, ne možemo opet selektivno, onda pročitajmo cijele Ustave, nasuprot NDH i u odbacivanju komunizma. To je sve stoji u izvorišnim osnovama. Dakle, opet ne vidim zašto bi se samo tretirali jedni, a ne i drugi. Ali kad smo počeli o ovoj knjizi, pa zanima je zato upravo što je riječ o istom načinu selektivnog prikazivanja povijesti. Iste te osobe koje govore, izlače i nameću, pakiraju predsjedniku Tuđmanu, mislim, meni je smiješno kad o njemu govore kao revizionisti ustaštva jednom čovjeku koji nema veze sa tim cijelim svojim životom. Tako je isto pristup ulozi Hrvatske u ratu u BiH. Na isti način, isti ljudi, odgovorno tvrdim ovdje, nisu pročitali transkripte cjelovite iz ureda predsjednika. Ono što oni govore o ulozi Hrvatske u BiH, govore na temelju novinskih članaka. Ja iz zadnjeg intervjua profesora Goštana koji je dao za Slobodnu Dalmaciju na temelju te njegove knjige nove, ja sam uvjeren da on transkripte iz ureda predsjednika nije ni čitao. Jer njegovi zaključci da ih je pročitao ne bi mogli biti takvi. I nije točno da predsjednik Tuđman je bio protiv cjelovitosti Republike Bosne i Hercegovine. Od svakog govora, prilikom proglašenja suverene i samostalne Republike Hrvatske, u govoru, ne znam, 30. svibnja 1993. recimo, kad govori, vrlo jasan je. Republika Bosna i Hercegovina, to je pozicija hrvatske politike, treba biti cjelovita, a Hrvati unutar Bosne i Hercegovine trebaju imati svoje područje i biti jedan od, kao što jesu, tri konstitutivna naroda unutar Bosne i Hercegovine. I sad neka mi neko objasni ovu akrobaciju od dragih kolega s kojima sam dobar, ali i od ovih kolega koji napadaju predsjednika Tuđmana i njegovu ulogu u Bosni i Hercegovini. Neka mi neko objasni tu optužbu. Oni kažu, htio je Tuđman stvori veliku Hrvatsku, onda je bio realan pa je htio stvoriti Banovinu Hrvatsku u tim područjima i to je zapravo krimen hrvatske politike. I onda imate Vensovenov plan koji je predstavljen početkom siječnja 1993. godine o unutarnjoj podjeli Bosne i Hercegovine na 10 provincija, zapravo 9 provincija, muslimanska, srpska i hrvatska, sa Sarajevom kao glavnim gradom, odnosno područjem je 3,1%. Tu je za hrvatske provincije predviđeno 25 cijelih nešto, znači nešto manje od 26%. I sad kad pogledate zemljovid, to smo u ovoj knjizi i predstavili, zemljovid Vensovenovog plana, i pogledate zemljovid Banovine Hrvatske. One općine koje su u današnjoj Bosni i Hercegovini, a bile su u Banovini Hrvatskoj. Identična je stvar. Dakle, zemljovid koji predlažu međunarodna zajednica, ne predsjednik Tuđman, zemljovid koji međunarodna zajednica vidi kao rješenje unutarnje
podjele BiH. Kako istodobno to može biti rješenje koje predlaže međunarodna zajednica i krimen hrvatske politike ili dokaz Tuđmanove agresije ili pretenzija na Bosnu i Hercegovinu. A dobro, tko su ti koji tako krivo interpretiraju povijest? Jesu li to ljudi koji ne znaju svoj posao ili postoji neka skrivena namjera da se tako interpretira, pa da bi se onda u nekom razdoblju postigli određeni, ne znam, nove političke forme na ovim prostorima? Mi smo ovdje spomenuli